Budući da je Karlovac grad tekvondoa i brojne zvijezde ovog sporta gradile su svoju karijeru upravo ovdje, htjeli smo provjeriti što je s našim najmlađima, kada se oni mogu upisati, koliko je vremena potrebno da počnu nizati medalje i tome slično. Dragi gledatelji Dječjeg kutića, danas se bavimo sportom. I ne to bilo kakvim sportom, riječ je o tekvandovu, borilačkim sportom koji je jako prisutan ovdje kod nas u Karlovcu. Samo nam je slobodno mogu reći legenda karlovačkog tekvandova, današnji trener ovdje u tekvando klubu Banija Pandas, Luka Vlašić. Luka, kako si? Dobro sam, hvala na pitanju. Evo, dugo se nismo vidjeli, primjećujem, počeo si se intenzivnije baviti tekvandovom više kao trener. Pa kada se promijenilo, kada si ti zapravo od one stare ekipe, kako smo se znali, kada si postao trener? Pa ja sam svoju karijeru završio od 2007. na 2008. zbog ozljede koljena. Nakon toga sam odlučio da se više neću vratiti aktivno u tekvando i odlučio sam tada se više baviti mlađim naraštajima i skupljati neko trenersko iskustvo, jel, za budući rad. Da li je teže se baviti upravo mlađim naraštajima? Pa nije toliko teško. Djeca su super, znači puno slušaju, puno rade, dobri su, ne samo u tekvandovu, već i u školi. I taj dio isto puno pratimo, jel, ne želimo da nam djeca zbog sporta i zbog iznoškolskih aktivnosti budu lošije u školi ili da emocije ne padaju. A što se tiče samog tekvandoa, evo vidim da se u zadnje vrijeme u gradu Karlovcu povećava broj članova u našem klubu pogotovo, a i svim drugima, i tekvando je dobio na velikoj popularnosti u samom gradu. Prepoznaješ li sebe u mlađim danima, evo kad treniraš klince, prepoznajem da se vraćaju neke memorije? Pa vraćaju mi se uspomene, da, i prepoznajem sebe u nekoj djeci i očekujem svjetlu budućnost za tu djecu. Dakle, možeš zapravo predvidjeti da će neke od ove djece iz ove ekipe biti budući Luka Vlašić? Pa ne mogu to predvidjeti, a i svaka ovdje osoba je individua za sebe, tako da mogu oni puno više. Evo, za početak napravili smo jedan dobar uvod. Reci mi nešto više o tekvandou za one koji ne znaju, a pretpostavljam da je njih vrlo malo u Karlovcu. Zašto je dobro odabrati tekvando? Pa za one koji ne znaju šta je to tekvando, oni slobodno mogu doći u prostorije kluba svakim danom. Mi smo tu recimo evo sada ovo ljetno vrijeme do 1.9. od 9 ujutro, a poslije podne od jedno 7-8 sati na večer, pa se mogu doći raspitati tu ako ih detaljnije interesira. Tekvando kao sport je izuzetno dobar za svu djecu, ne samo normalnu, običnu djecu, nego i djecu s poteškoćama u razvoju. Stvara im taj jedan osjećaj više vrijednosti, znači stvara im neke norme životne koje će ih pratiti tokom cijelog njihovog života i odgaja ih u jednom pozitivnom smislu, znači djeca se u pozitivnom smislu razvijaju. A što se tiče samih fizičkih predispozicija, znači normalan je razvoj svakog djeteta. Što je važno da svaki roditelj prilikom upisa djeteta u tekvando klub, recimo Banija, zna da ima na umu, recimo ako se dijete želi baviti ovim natjecateljskim dijelom, da li mora odmah imati na umu, ah, moje dijete mora smršaviti, moje dijete mora biti tako, onako. Reci nam koje su zapravo neke predispozicije. Pa osobno, iz osobnog iskustva, znači nisu bitne predispozicije. Znači svako dijete može doći ovdje i baviti se ovim sportom bez obzira na predispozicije, roditelje ne treba zabrinjavati ništa, samo dođu ovdje, probaju, vježbaju, vide da li im se svide i onda dalje radimo kako treba. A za ovaj natjecateljski dio, ja se sjećam, važno je imati srce, važno je imati onaj neki žar, gard, da se protivnik odmah preplaši. Da li je to uvijek tako? Pa u ovim manjim uzrastima mogli bi reći da to još uvijek prolazi, ali što se tiče starijih i ozbiljnijih, znači seniora, to je apsolutno nepotrebno. Uvijek srca treba imati, ali u zadnje vrijeme se više boriš sa glavom nego sa srcem. Jel? Zapravo postoje dva oblika što možemo raditi na tekvandou. Tehnički dio i ovaj natjecateljski dio. Natjecateljski dio je više usmjeren na borbu, dok je tehnički dio izvođenje formi. Molim te, možeš nam pobliže objasniti što to znači? Mogu. Znači, dobro si rekla, postoje, tako bi mogli to nazvati, dva glavna dijela.
tehnički dio i borbeni dio. Iako mi tu prakticiramo jedan i drugi, znači pokušavamo da ide kompletan razvoj tekvandoa kao vještine, ne samo određeni, znači u mlađim uzrastima, da nema tu nekih izdvajanja. Znači što se tiče samog borbenog dijela, tu se više baziramo na borbe, tehniku, taktiku, a kod tehničkog dijela tu su uglavnom forme i demonstracije, znači koje izvodimo po školama svake jeseni i po vrtićima i tako. A koja je važnost upravo tih izvođenja forme? Šta djeca dobivaju tim putem? Možda preciznost? Pa jednu ruku i preciznost, ali samo kontrolu i koncentraciju. Kada je pravo vrijeme da dijete može otići, sad govorimo više ne o malom djetetu, nego pretpostavljam osnovnom školcu, kada on može ući u ring? Pa djeca vrlo rano ulaze u ring, već sa 7-8 godina, iako su sad po novim pravilima bez udaraca u glavu, tako da nema nikakve opasnosti od povrede i rade se bodovi samo na oklop, do nekih 12 godina, onda nakon 12 godina kreće standardna borba sa udarcima u glavu. Ja? Kako se kreću ta pravila u sparingu? Više nisam u toku. Pa pravila je jako puno i sad da tu objašnjavam, treba ti još jedna emisija. Dobro, znam da imaju različiti oklopi. Da, crveni i plavi oklopi su i svaki borac kada udari u protivnikov oklop, onda na kompjuteru izregistrira njegov bod da je zabio. Još jedna velika važnost zapravo svakom djetetu, svakom polazniku tekvandoa, vrlo je važno dobiti pojas. Pojas je kao nagrada za stečeno znanje i iskustvo koje su dobili tijekom godina. Kako taj niz ide? Kako ide niz pojaseva? Od najmanjeg prema najvećem, bijeli, žuti, zeleni, plavi, crveni i na kraju crni. I sad crni je podijeljen na danove, jel? I tko može dobiti dan? Kako se, zapravo ljudi vrlo malo znaju kolika je razlika u vremenskom intervalu između prvog dana i drugog dana. Pa vremenska razlika je 2 godine, bi ja rekao. Nisam ni ja točno 100% siguran, ali 2 godine bi rekao. Znači, nakon što položi za prvi dan, mora vremenski period proći od 2 godine da bi mogu polagati za drugi. Onda za treći više, pa za četvrti još više razlika između danova. Jel? Oni se temelje na tom nekom majstorskom znanju koje se stekne kroz iskustvo, znači godine su potrebne. Što se tiče odlazaka na natjecanje, kako se djeca posebno pripremaju? Da li ima posebno neki ritual? Što s njima izvodite možda tjedan dana prije? Kako su treninzi? Pa treninzi su uglavnom po programu što se tiče, znači, priprema za natjecanja. Program je definiran za cijelu godinu i mala su odstupanja od programa, a što se tiče djece, njihovih rituala za odlazak na natjecanja, kao i svi sportaši koji su praznovjerni, imaju svoje neke rituale, to ćeš njih morati pitati koji su i doći ti oni objasniti. Održavaju li se natjecanja svaki vikend ili kako to ide? Pa da, kalendar je pun, uglavnom ima skoro svaki vikend ima natjecanja, u biti ima svaki vikend natjecanja i možeš ići u Hrvatskoj i okolo. Znači, jedino je ovaj period ljetni od jedno sedmi, osmi mjesec, tu je neka pauza da se mogu odraditi pripreme za drugi dio sezone koji počinje u 9. mjesecu. No, mi smo zavirili na jedan trening i ustanovili da, iako je sezona godišnjih odmora u tijeku, u tekvando klubu Banija Pandas nema predaha. Jutarnji trening, osim razgibavanja, uključuje i zagrijavanje, ali i pripremu za sparing. Mija, daj mi reci što ti to nosiš na sebi. Zašto je važno imati ovo, recimo, prilikom borbe u tekvandou? Znači, ovo je oklop. Znači, to je bitno kada protivnik? Da, kada protivnik udari s nogom, onda se na monitoru pokaže bod. Postoje li, recimo, razlike između ovog dijela udarca ili ovdje? Pa ovdje se možda više bodovi lakše postignu, a ovdje je malo teže, jer uglavnom tako. Što još? Evo, imaš nešto na glavi? Kacigu. Dobro, znači, zašto je važno imati kacigu? Pa ako te protivnik lupi u glavu, da te ne boli. Dobro, a imaš na rukama i nogama također neku zaštitu. Pretpostavljam da također to služi za obranu. Da, znači štitnici za ruke i noge. Pa, isto za obranu, da ne boli.
Da li si se ti možda ikada povrijedila na nekom natjecanju u sparingu? Da. I kako je to izgledalo? Da li boli? Gdje su te lupili? Opiši nam malo. Pa često po rukama tu gore, kada na primjer s bočnim udarcem idu naprijed, po rukama dosta, pa po nogama i tako. Koja je tvoja neka tehnika? Kako ti, ajmo reći, razbiješ protivnika? Imaš li neki omiljeni trik? Možda zadnji kružni? Ne. Nego? Pa niš baš. Znači to ovisi o trenutku kod tebe. Da. U kojoj se kategoriji boriš? Pa do 39 kila. Znači bila si na nekoliko natjecanja, koje ti je ostalo u nekom najljepšem sjećanju? Pa treba se sad tog sjetiti. Pa dobra, svi su mi dragi. Jesi li osvojila ikada medalju? Da, većinu puta, ali ne mora se svaki put dogoditi da mi se posreći ili da dobro se borim. Bojiš li se u ringu? Da li kad vidiš protivnika, ono kažeš, oh my god, ovo je nešto veliko, ovo je nešto snažno, kako ću ja to? Pa možda malo prije, ali kada ja stanem na tatami, ja sve zaboravim, nikog nema oko mene, ja se počnem boriti i tako. Imaš li možda neki ritual prije same borbe, recimo da se prekrižiš ili nešto tako? Pa jedino pozdrav s trenerom i šaka i tako. A roditelji, jel te bodre na tribinama, ekipa iz škole? Pa ekipa iz škole ne, ali roditelji uvijek viču i svašta. Jel ti to pomaže u borbi ili možda pak odmaže? Pa prije borbe me znaju ohrabrivati, ali u borbi ja niš ne čujem osim trenera i sve zaboravim. Tara Tuček najmlađa je sportašica koju smo zatekli na ovom treningu. Iako je inače u Zagrebu i tamo aktivno trenira tekvando, preko ljeta dolazi trenirati u Karlovac. Tara, reci mi, evo ti si iz Zagreba, zašto si odlučila provesti ljetne treninge upravo ovdje? Pa zato sam tu na ljetovanju pa se mora malo istrenirati. Je li možda drugačiji trening od onoga na koji si navikla u Zagrebu? Da. Šta radite tamo, a šta je ovdje drugačije? Pa tamo se više borimo i te stari udarce, a ovdje smo na pripremi, onako trčanje, te sve. Zašto si upisala tekvando? Šta te privuklo na taj sport? Zato sam borbena i jako se volim tući i onda sam se odlučila da odem na tekvando. Kako to da su se djevojčice toliko prisutne u ovom sportu? Šta misliš? Pa neke se vole tuć, neke iz zabave. Da li ti misliš da ti to znanje u borilačkom sportu može u budućnosti pomoći? Da. Vjerujemo da će im znanje stečeno u tekvandou sigurno pomoći i da nikad neće požaliti što su odabrali ovaj sport. A sigurno će i kad odrastu imati figuru i formu tijela koja će uvijek mamiti poglede.